Tribina na temu razvoja grada Zaprešića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jučer je u gradskoj vijećnici održana tribina na temu razvoja grada Zaprešića. Što strategija razvoja donosi i zašto je bitna za građane, okupljenima je objasnio Lovro Benčević. Cilj ove strategije je zajedno s građanima stvoriti viziju kako će Zaprešić izgledati u narednom periodu. Ukupna strategija donosi plan razvoja i plan trošenja proračunskog novca, kao i mogućnost kontroliranja provedbe planova i prijava na EU fondove. Razvojna agencija Zagrebačke županije građanima želi približiti ove ideje, jer po zakonu, ali i po propisima EU, grad mora imati razvojni plan. Današnja radionica u svakom slučaju ima za cilj informiranje javnosti da to počinjemo raditi, želju da ljudi sudjeluju s nama u tom radu, jer mi kao razvojna agencija Zagrebačke županije, a i rukovodeća tijela grada Zaprešića su zainteresirana čuti glas svojih građana kako bi mogli kvalitetno planirati taj razvoj. Mi to radimo i zbog zakonske obaveze koja je tu na snazi da se mora imati strategija razvoja, no međutim prvenstveno zbog principa EU odozdola prema gore, koji kaže da jednostavno moramo imati strategiju koja je usklađena sa svim europskim normama. Znamo da postoji strategija Europa 2020 i njoj ćemo se pokušati približiti. Planovi i projekti građana bitna su stavka ove strategije, jer sudjeluju u formiranju grada i donose sredstva iz fondova EU. Naš svaki projekt koji će biti sastavni dio razvojne strategije će rezultirati s određenim evidencijskim listom koji će dati opće i specifične kriterije, hodogram aktivnosti i kako do novca iz EU fondova. To je jedan od ciljeva svakako, no međutim nisu EU fondovi cilj razvojne strategije. Cilj je stvarno vizija da mi svi znamo kako želimo da grad Zaprešić izgleda u narednom razvoju. Sutra će bez struje biti sljedeće ulice u naselju Bogovec, Kumrovečka, Svetog Vida, prvi i drugi odvojak Svetog Vida i Fabijančeva. Policijska postaja Zaprešić bilježi nekoliko krađa u posljednja 24 sata. Pogledajte izvješće. Od događaja zabilježenih tijekom 24 sata na posljednom području policijske postaje Zaprešić izdvojili smo sljedeće. Dana 7. srpnja bilježimo provalu u kiosk koja se dogodila u mjestu Javorije na trgu Svetoga Vida. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije izvršen je očevid. Zatim provalu u radne strojeve i krađu goriva iz istih koja se dogodila u Zaprešiću u ulici Zelega. I još jednu provalu u teretna vozila i krađu goriva. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zapremljene su kaznene prijave. Toliko događajima tijekom 24 sata. Lijep pozdrav! 19. srpnja počet će 19. žetvene svećanosti. Manifestaciju će otvoriti izložba učenika osnovne škole Antuna Augustinčića na temu žetve i to u 17 sati u muzeju Matija Skurijeni. U 18 sati slijedi žetva na obiteljskom imanju obitelji Bezuh na polju Poleve, nakon čega slijedi kulturno-umjetnički program i slavlje. Program se održava u organizaciji Zavičajno-ekološkog društva i HSS-a Zaprešić i pod pokroviteljstvom grada i turističke zajednice Zaprešića. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji i budite s nama i sutra. Doviđenja!